Iza svjetlih boja i jednostavnih priča Pepa Praščića krije se nešto čudno. Likovi koji su tiho nestali bez ikakvog objašnjenja. Neki su izbrisani, neki zaboravljeni, a neki se jednostavno nikad nisu vratili. Otkrimo istinu. Statist iz Pariza. Krenimo s jednim bizarnim primjerom. Tijekom izrade epizode Pariz, animatori su stvorili sporednog lika koji je očito izgledao prečudno, jer kad je epizoda emitirana, on je bio potpuno uklonjen, izbrisan iz scene. Ali onda se dogodilo nešto čudno. Nekoliko epizoda kasnije, tijekom karnevala, isti taj neobični lik ponovno se pojavio u gomili. Kao da su ga animatori slučajno ponovno zalijepili u seriju, a da to nisu ni primijetili. Nakon toga je opet nestao. I od tada više nismo vidjeli tog tajanstvenog statista iz Pariza. Kralj Alfonso. Osim kraljice, u Pepa Prasetu je postojao još jedan kraljevski lik za kojeg većina gledatelja nije ni znala. A taj kraljevski lik je kralj Alfonso, kozji kralj iz epizode Dugo putovanje vlakom. Pojavljuje se samo u jednoj epizodi i više se nikada ne spominje. Izgleda kao kraljevska osoba, ponaša se kao kraljevska osoba i čak putuje sa slugama. Ali postoji jedan veliki problem. Ne znamo kojom zemljom vlada. Epizoda nam to nikada ne otkriva. A da trenutak bude još čudniji, tata Praščić nenamjerno ukrade kralju pažnju kada mu konobar odbije donijeti piće koje je tražio. Mogu li dobiti i kavu i sok od naranče? Ne. Nakon toga kralj Alfonso više se nikada ne pojavljuje. Kao da ga je serija tiho uklonila iz svog kraljevskog svemira. Gospodin Gazela. U epizodi Kuća gospođe Gazel obožavatelji su primijetili nešto nevjerojatno čudno. Crno-bijeli portret ozbiljnog muškog gazele koji visi na njezinom zidu. Obožavatelji su odmah pretpostavili da je to njezin muž. Ovdje počinje misterij. On se nikada ne pojavljuje, nikada se ne spominje. Čak i u sceni iz prošlosti, onoj koja se događa prije otprilike 20 godina, gdje gospođa Gazela sadi božićno drvce u svom dvorištu, ta ista fotografija već visi na njezinom zidu. Tamo je cijelo vrijeme, što znači da, tko god on bio, nema ga već desetljećima, možda čak i stoljećima. Neki obožavatelji vjeruju da je izbačen iz scenarija prije nego što se uopće pojavio u seriji. Drugi misle da je gospođa Gazela, budući da je besmrtna, možda jednostavno nadživjela njega. U svakom slučaju, on ostaje jedan od najtajanstvenijih likova izvan ekrana u povijesti serije. Teta Doti. Sada razgovarajmo o jednoj od najvećih obiteljskih misterija, Peppa Pig, Teta Doti. Ona je možda najzbunjujuća rođakinja u cijeloj seriji. Više od 2 desetljeća njezino postojanje kruži svemirom, Pepe kao zaboravljena glasina. Oduvijek smo znali da živi daleko i da je jednom poslala Pepi i Đorđu poznato konjića iz epizode Konjić svjetlucava kopita. Ali to se spominjalo još davne 2011. godine, a onda je nestala. Godinama kasnije, iznenada se pojavljuje u specijalu za Dan zahvalnosti, što tiho potvrđuje da živi u Sjedinjenim Državama. Sad evo čudnog dijela. Pepina obitelj već je putovala u Ameriku, ali nisu posjetili sestru mame svinje. Nisu je nazvali, nisu svratili, ništa. Još čudnije, mama svinja nikada nije spomenula da ima sestru. Djed i baka svinja također nikada nisu spomenuli drugu kćer. Dakle, teta Doti postoji, ali nitko ne govori o njoj. Nitko je ne posjećuje, a pojavljuje se samo kad to radnja zahtjeva. Je li to znak napetih obiteljskih odnosa? Ili je ona lik na kojeg su pisci jednostavno zaboravili? Kraljica. Od svih likova u Pepi Praščiću, nijedan nije tako neobično uznemirujući kao sama kraljica. Svi znamo kraljicu u Pepi Praščiću. Ona je bila jedna od rijetkih ljudi u Pepinom svijetu, a kažemo bila jer vjerujemo da je možda preminula. Kao što znamo, Pepa Praščić dolazi iz Britanije, a radnja serije smještena je u Englesku. Ima puno britanskih stvari koje možete vidjeti, a čak je i kraljica Engleske najvjerojatnije temeljena na kraljici Elizabeti II. I većina naših britanskih gledatelja možda zna. Kraljica Elizabeta II preminula je 8. rujna 2022. godine. I zbog toga, mnogi obožavatelji vjeruju da se isto dogodilo i kraljici u svijetu Pepe Praščića. Sada, serija to nije izravno rekla niti spomenula, ali postoje neki veliki tragovi da bi kraljica u seriji također možda preminula. Nakon što je prala kraljica Elizabeta II preminula, službeni računi Pepe Praščića na društvenim mrežama objavili su posebnu sliku. Na njoj Pepa skače po blatnim lokama s crtanom kraljicom. Ovo bi mogao biti samo lijep način da se prisjetimo prave kraljice, ali također može biti znak da se isti tužan događaj dogodio i u Pepinom svijetu. Također, od 2022. godine kraljica se nije pojavila ni u jednoj novoj epizodi Pepe Praščića. Ovo se čini kao više od puke slučajnosti. Dakle, ona bi mogla biti jedan od rijetkih likova u Pepinom svijetu za koje možemo pretpostaviti da su preminuli. Tata ovca.
Otac Suzi ovce jedan je od najzagonetnijih izostanaka u cijeloj seriji. Nikada se nije pojavio, a još sumnjivije, njegovo ime nikada nije ni spomenuto. Zapravo u seriji uopće nema odraslih muških ovaca. Neki obožavatelji vjeruju da je otac Suzi teško bolestan, a i sama Suzi možda na to nagovještava. U epizodi Bolnica ona govori o tome kako bolesni ljudi puno spavaju i objašnjava da želi postati medicinska sestra. Neki obožavatelji misle da njezin posao iz snova dolazi iz želje da pomogne nekome tko joj je blizak, nekome tko možda nije dobro. Ona također spominje da želi upravljati avionima i biti medicinska sestra u isto vrijeme, gotovo kao da želi pobjeći od stvarnosti. Ako su ove teorije točne, Suzin tata možda je izostavljen iz serije jer je bolestan. Hoće li se ikada pojaviti u budućim sezonama, samo će vrijeme pokazati. Karla Krava. Evo jednog neobičnog slučaja. Karla Krava je lik koji tehnički postoji, ali je zapravo izbrisana. Prvi put smo je vidjeli u epizodi Božićna predstava Gospodina Krumpira, a nakon toga se još nekoliko puta pojavila u kratkim scenama. Gotovo uvijek je bila uz gospođu Kravu, za koju su svi pretpostavljali da je majka. Ali onda je jednostavno nestala. Nije bila čak ni na vjenčanju svoje vlastite majke. Tako je, Karla Krava, koja je kći gospođe Krave, nije prisustvovala vjenčanju svoje mame i gospodina Bika. A gospodin Bik je čest lik u seriji. Ipak, Karl nema nigdje. Ako mu je sada ona pokćerka, zašto se nikada nisu pojavili zajedno? Kao da je potpuno izbrisana iz svijeta Pepa Praščića. Djed Slon. Djed Emily i Edmunda Slona još je jedan nestali lik koji postavlja pitanje. U epizodi Dan selidbe saznajemo da baka Slon živi sama u stanu u centru grada. Ima unuke, ali muž joj se nikada ne spominje. Pa gdje je djed Slon? Obožavatelji sumnjaju da je možda preminuo davno prije početka serije. To bi objasnilo zašto baka Slon živi samostalno i zašto se u seriji nikada ne spominje djed. Tužno je, ali moguće. Baka Pas. Sada pričajmo o nestanku bake Pas, jedne od najboljih prijateljica bake Svinje. Prvi put smo je vidjeli u epizodi Dan Vikinga, a nakon toga je čudno nestala. Je li otišla na dugo putovanje, je li bolesna, ili se pisac jednostavno udalji od njezine priče? Kako god bilo, ona je još jedan odrasli lik koji je iznenada nestao bez ikakvog objašnjenja. Penny Pony. Prije nego što je postojao Pedro Pony, postojao je još jedan lik ponija planiran za seriju. Penny Pony. Bila je dio originalnog koncepta, ali je izbačena tijekom razvoja. Umjesto da je potpuno izbrišu, kreatori su je ponovno iskoristili kao lik u pozadini. Penny nema replike niti važne scene, ali pokazuje svoju nestašnu stranu u epizodi Savršen dan, gdje trči po trgovačkom centru dok je majka juri. Ona je jedan od najranijih odbačenih likova koji i dalje tiho lebde u svemiru. Pepe, roditelji tatu praseta. I sada dolazimo do najveće misterije u cijelom svemiru. Pepe prasice. Roditelji tatu praseta, ili točnije potpuni izostanak roditelja tatu praseta. Bakicu prasicu i djedicu prasica smo sreli bezbroj puta. Vidjeli smo njihovu kuću, njihov vrt, njihov tavan, njihove stare fotografije i njihove uspomene. Ali to su roditelji mame prasice. Kada je riječ o obitelji tatu praseta, sve potpuno nestaje. Nema niti jedne slike na zidu. Niti jedan komentar u bilo kojem razgovoru. Čak mi usputno spominjanje. Gotovo kao da su roditelji tatu praseta izbrisani iz svemira Pepe prasice. Ono što ovo čini još čudnijim je to što tato prase ima brata, strica praseta. Viđemo ga više puta. Dakle, nije da obitelj tatu praseta ne postoji. Samo njegovi roditelji ne postoje. Da su djed i baka živi, sigurno bi Chloe pričala o njima. Sigurno bi stric prase barem jednom spomenuo ih, ali nitko to ne radi, niti riječ. Kao da cijela obitelj zajednički izbjegava tu temu. Pa zašto je tata prase jedini glavni odrasli lik u seriji bez roditelja? Jesu li namjerno izostavljeni? Žive li daleko? Jesu li nestali? Ili njihova odsutnost skriva puno dublju priču koju serija tiho izbjegala? Ova misterija je toliko čudna jer je Pepin svijet inače vrlo otvoren i veseo. Ipak, ovaj dio života tate praseta je potpuna nepoznanica. Što dublje istražujete, to postaje uznemirujuće. Dakle, to je bilo sve za danas. Jeste li primijetili još neke likove koji su jednostavno nestali iz serije? Ako jeste, javite nam u komentarima. I kao i uvijek, vidimo se u sljedećem videu.